svjetlo riječi. Poštovani gledatelji, srdačno vas pozdravljamo na početku emisije Širimo svjetlo. Kad ste zadnji put bili u Rami, jeste li uopće tamo bili? U ovoj emisiji nudimo vam prigodu da zajedno s nama posjetite i upoznate ovaj lijepi kraj, a mi ćemo vam za to vrijeme predstaviti najnoviji broj revije Svjetlo riječi, koja ovog mjeseca tematizira čovjeka i prirodu kao znak Božje ljubavi. Na putu prema Rami i u Rami pratit će nas ramska etnoskupina Čuvarice, koje zaista fenomenalno zvuče i rade dobar posao. Pa zaputimo se zajedno u ovaj lijepi kraj gdje nas već čeka Gvardijan Frandrija, koji će nam u kratkim crtama predstaviti bogati vjerski i kulturno-povijesni sadržaj Franjevačkog samostana Rama Šćit, ali i cijelog ramskog kraja. Nalazimo se u Perivoju, dvorištu Franjevačkog samostana Rama Šćit. Povijest ovoga samostana je nekako u znaku križa. Zato stojimo ovdje pored Ramskog križa. I ovo što danas Franjevački samostan ima ovdje, to je za svaku pohvalu i koristim prigodu da kažem svim fratrima koji su bili na službama ovdje i koji su ovo stvarali. Jedan od zaslužnijih za ovo što mi danas imamo jest fra Mijo Đolan. Što to Rama danas ovdje ima? Ima ovo prekrasno dvorište. Ima Ramski križ, rad akademskog kipara Mile Blaževića. Ramski križ je podignut kao spomen na pobijene Ramljake 42. godine i poraće, kao i sada Domovinski rat. Ispod Ramskog križa nalaze se imena. 1529 imena ispisano je tu. Što dalje mi imamo? Imamo skulpturu Dive Grabovčeve, simbol čuvanja časti i slobode. Rad je akademskog kipara iz Splita Kuzme Kovačića. Sljedeća skulptura ovdje jeste skulptura Ramske majke, rad akademskog kipara Mile Blaževića iz Zagreba. Ramska majka. To je za mene mučenica, to je za mene heroj, to je za mene svetica. Pred tom skulpturom dođem da se molim. Sljedeće mi što mi imamo ovdje skulptura jeste Posljednje večeri. Likovni kritičari kažu da je to nešto posebno, nego nikad. To je rad akademskog kipara Kuzme Kovačića iz Splita. I ta Posljednja večera nosi naslov Jedno mjesto s Isusom. Ovaj ramski samostan koji je građen 1914. do 31. godine pretvoren je u kuću mira Franjevačkog samostana Rama Šćit. Naša crkva koja je obnovljena 1964. do 1970. godine. Mi imamo tu fresku od Josipa Bifela na 72 metra kvadratna uznesenje Blažne Djevice Marije. Mi imamo i muzej ovdje pri našem Franjevačkom samostanu ovdje. Biću skroman pa ću kazati sigurno jedan od premjenjenjih ove vrste na ovim prostorima. Pokazuje naš gaj ovdje imamo put križa. To je rad akademskog kipara Kuzme Kovačića iz Splita. I na kraju što mogu kazati ovdje? Rama je izazov. Ramu treba doći. Ovo što sam sada i kratko ispričao, ovo treba samo doći, doživjeti i proživjeti. Kad se kaže da je priroda lijepa, ne kaže se ništa posebno niti bitno, jer riječi su kao kap
koja dodiruje površinu oceana. Da je priroda lijepa, to znaju vrlo dobro i oni koji je svaki dan uništavaju. Međutim, kada se kaže da je upravo ovo drvo lijepo, baš ovaj slap predivan, kako su ova kap vode, list, cvijet, travka jednostavno neodoljivi u svojoj jedinstvenosti, time kaže sve jer je u njima prepoznao prirodu, njezinu darežljivost, plemenitost i veličinu koja i u komadiću reflektira cjelinu. U jednoj kapljici prepoznati cijeli ocean znači razumjeti kako je sve povezano i važno, te da smo kao ljudi koji su kruna Božjeg stvarateljskog zahvata pozvani, poslani živjeti u skladu s prirodom. Međutim, što smo postajali civiliziraniji, napredniji, pametniji, to smo više prirodu uništavali, a danas idemo korak dalje pa se nad njom iživljavamo. Zašto to činimo prirodi? Zato što je nikada nismo upoznali i zavoljeli, zato što ne živimo s njom nego pored nje i zato što ne znamo da voljeti nju znači voljeti Boga, sebe i ljude. Sveti Franjo Asiški svojim rodbinskim odnosom prema čovjeku i svemu stvorenom najbolji je primjer istinske zauzetosti i brige za prirodu i za ljude. On s jednostavnošću i lakoćom sve stvoreno naziva bratom i sestrom jer ih doživljava kao darove čiste Božje ljubavi. Kako to sam Sveti Franjo u svojoj pjesmi Stvorova kaže: "Hvaljen budi Gospodine moj sa svim stvorenjima svojim." Prirodu treba voljeti. Tako profesor dr. Dalibor Balijan započinje temu broja ukazujući kako je čovjek neupitno vezan za okoliš u kojemu živi. Profesor dr. Dalibor Balijan u svom članku objašnjava da je čovjek u početku živio u skladu s prirodom, ali potom govori što se dogodilo u trenutku kada je on poželio gospodariti prirodom. Kakav je danas odnos čovjeka prema prirodi i gdje je u svemu tomu naša država? Kakav je odnos Svetoga Franje prema prirodi i što nam on danas govori? Možda ga trenutno ne vidimo na djelu. Možda ga trenutno ne osjećamo u svojim životima, ali Bog je tu, blizu. Možda se zbilja spušta tamo na svijet, ali u duši uvijek može biti svjetlo. Dragi gledatelji, u ovom vremenu pandemije koronavirusa, ove riječi profesora doktora Borisa Beka zvuče vrlo ohrabrujuće, a takav je i cijeli članak u rubrici Samotno mjesto. Blažena Ozana iz Mantove, svetica je čiji su savjet tražili knezovi, redovnici, svećenici i laici, a koja je svoj život provela u patnji iz ljubavi prema Kristu. Kako je činila herojska djela svetosti, otkriva nam fra Damir Pavić. Kako rasti u svojoj malenosti i zračiti jednostavnošću, mirom i radošću? Doznaćete ako se uputite u pustolovinu Franjevačkom dušom stopama manje braće Svetoga Franje, Bosnom Srebrenom. Za početak vam preporučujemo novu reportažu koja će vas povesti u Bosanski Asiz, u Guču Goru, za koju narod kako nekad, tako i danas pjeva. Guča Goro, zemljo plemenita, u tebi je crkva kamenita, a naši fratri vam poručuju. Želimo vam mir i dobro i dobrodošli u Guču Goru. Zasigurno ste svi čuli za Luku Paljetka, vrsnoga književnika čija su djela mnogima bile teme školskih lektira. I upravo je Luko Paljetak gost novoga intervjua Svjetla riječi. Paljetak otkriva kako nastaju njegove pjesme, što za pjesnika znači vrijeme, kako on definira ljubav i što mu u životu znači vjera. A što misli pod tim kada kaže da je pjesniku darovan samo prvi stih? Što je onda s ostalima? Pročitajte u Svjetlu riječi. U likovnoj umjetnosti Bosne Srebrene profesor dr. Fra Marko Karamatić piše o povijesno-kulturnoj i umjetničkoj baštini stoljećima čuvanoj, koja svoj smisao, između ostaloga, pronalazi i u tome da je dostupna oku javnosti. Na tome tragu profesor Karamatić piše o danima velike izložbe. Thank you.
Ali to još uvijek nije sve. Na 84 stranice očekuje vas još obilje sadržaja koji će obogatiti cijelu obitelj. Čitajte tako članke posvećene Međunarodnom danu starijih osoba, medijskoj pismenosti, o nesalomljivom duhu prirode i čovjeka, influencerima, novostima iz svijeta kulture, a tu je i poseban prilog o arheologu Pavi Anđeliću, u čiju je čast upriličena izložba pod nazivom Stoljeće Pave Anđelića. O spektaklima u rubrici Epimeteje piše profesor dr. Ivica Raguž, koji ga je događaj iz djetinjstva potaknuo da o tome piše. On u svom članku piše o dvije vrste spektakla, Đavolskom i Kristovom. A vi, dragi gledatelji, pročitajte što profesor Raguž piše o njima. Zbog čega čovjek dok promatra prirodu treba dopustiti da mu njezine ljepote i uređenost usmjere pogled prema Bogu? Kako takav pogled čovjeka oslobađa od tjeskobne zabrinutosti? Pročitajte iz pera fra Darka Teperta u rubrici Nepoznata Biblija. Profesor dr. Ivo Pranjković upoznaje nas sa životom i djelom začetnika historiografije u Bosni i Hercegovini, fra Filipom Lastrićem, a o duhovnoj borbi protiv napasti tijela piše fra Josip Ikić. Zdrav kontakt s prirodom jedna je od osnovnih potreba u razvoju osobe koju treba njegovati još od djetinjstva. Na tom tragu korisne savjete s vama je podijelila doktorica Elvira Kojić, a fra Anđelko Barun otkriva tijek katoličke obnove u Bosni. Sestra Jelena Antolović savjetuje roditeljima i djeci kako dostojno obilježiti dane kruha. Istovremeno se fra Juro Marčinković pobrinuo za zdravstvene savjete, a sestra Anđelka Jakovljević predstavlja kulinarske specijalitete nakon kojih ne ostaju ni mrvice. U skladu s bogatom nakladničkom tradicijom bosanskih franjevaca, Svjetlo riječi osim nove revije nudi i velik izbor knjiga i kalendara. Ukoliko tražite zanimljivo štivo za čitanje ili prikladan poklon za nekog bližnjeg, preporučamo upravo našu izdavačku djelatnost. Možete nas kontaktirati na broj telefona ili nam se obratiti preko e-mail adrese. Također možete posjetiti i naše knjižare u Vitezu i Livnu. Dragi gledatelji, ukoliko želite postati naši pretplatnici, javite nam se na pretplata@svjetloriječi.ba ili na broj telefona 033-726-200 i već naredni mjesec očekujte svoj primjerak na kućnoj adresi. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve što smo vam pripremili u ovom izdanju emisije Širimo svjetlo. Nadam se kako vam se dopao sadržaj naše revije i kako ćete je potražiti u župnim uredima ili nas nazvati, a mi ćemo vam je poslati, kao i ovaj prelijepi ambijent naše Rame Ščit u kojoj smo vam prezentirali novi broj. Do sljedeće emisije, ekipa Svjetla riječi vam svima želi mir i dobro, ostanite nam radosni i zdravi.